voditeljice novim singlom apsolutno i premijerno zadivljuju. Novi singl Neda Ukraden za pravu ljubav otkriva tajnu njezine dugovječnosti na glazbenoj sceni. Đorđe Noković rođen prije 77 godina. Ljetna terasa Vintage Industrial Bara nudi pregrž događanja. Premijera spota Ljubavi moja pjevam za tebe, Šima Jovanovac. Izgledam im ko da pomoć trebam, on bi malo da me brani, a ja branila bi sve od njega. Oko mene sve junaci, široki mišići, uske majce, a ja volim samo jednog, a tu ima jedan problem, zna se. Ovaj svijet vrti se unaprijed, samo smo mi. Čima ne spavam, jer od svih luđaka što su noćas prišli mi, nema jedan jedini da bi srce ja mu dala. Da ti mama negdje daleko odputuje, lakše disalo bi se, ne bi stanje bilo mutno. Jer na svijetu nema tako kao što si ti, ti si jedan jedini, a ja tvoja. Šampioni, zlata medalja za slatke laži, avioni, kamioni, ali ja ipak nešto drugo tražim. Oko mene sve junaci, široki mišići, uske majce, a ja volim samo jednog, al tu ima jedan problem, zna se. Ovaj svijet vrti se unaprijed, samo smo mi. Noćima ne spavam, jer od svih luđaka što su noćas prišli mi, nema jedan jedini da bi srce ja mu dala. Da ti mama negdje daleko odputuje, lakše disalo bi se, ne bi stanje bilo mutno. Jer na svijetu nema tako kao što si ti, ti si jedan jedini, a ja tvoja. Osim u krugu obitelji, jedna od najvećih regionalnih pjevačica Neda Ukraden svoj rođendan u kolovozu obilježila i objavom nove pjesme i spota za pravu ljubav. I eto, to smo učinili baš na dan kad sam se ja rodila, 16.8. Drago mi je da je upravo ova moja pjesma jedno veliko hvala svima onima koji su godinama, da ne kažem desetine godina uz mene, koji vole i moje stare i nove hitove, koji su naravno moja podrška i na neki način moj stimulans da se još uvijek jako, jako aktivno i sa veseljem bavim ovim poslom. Svojih prvih 50 godina karijere ta je glazbena diva i omiljena pjevačica svih generacija predstavila 2018. godine spektakularnim koncertom u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog. U čemu je njezina tajna? Mislim da je to vrlo jednostavan odgovor. Dobre pjesme, zanimljive pjesme, različite pjesme, različiti suradnici, mladi, novi, talentirani ljudi koji su
u moju karijeru na ovim pjesmama, na ovim zvucima unosili svježinu, jednu svježu krv, jedan nerv drugačiji, jedan osjećaj za ritam ili za melodiju koju ja možda nikad ne bi ni sanjala da imam. Tako da su zapravo zaista te nove zanimljive pjesme bile šifra moje ljubavi, bavljenja ovom poslom, ali i ljubavi publike prema meni. Za pravu ljubav, za sva vremena, rodi se čovjek i jedna žena. Ono što je suština ovog mog posla, to je lijepi glas, lijepa pjesma, dobro urađena pjesma, dobar urađen aranžman i naravno tekst prije svega iza koga ja moram stajati. Neda Ukraden svoje se dobitne formule uspjeha drži i nakon svih tih desetljeća, pa je tako ove godine započela suradnju sa slovenskim timom Ray Music. Mi smo eto imali sreću da smo se u dvije pjesme već našli kao suradnici. To je duetska pjesma sa mladim, simpatičnim i dragim Lukom Basijem, Ni Dubaj, ni Havaj, i moja solo numera Za pravu ljubav. U oba slučaja zaista je bila jedna lakoća suradnje, jedna dobra atmosfera, jedan simpatičan duh i iznad svega vidi se jedna velika posvećenost i ljubav prema onome što se radi. Dakle, svi komplimenti ovom timu ljudi i bit će mi naravno uvijek zadovoljstvo otpjevati neku dobru pjesmu u njihovoj produkciji. Pjesma Za pravu ljubav govori o lijepoj ljubavnoj priči koju je tekstom opisao Neno Ninčević, a slikom Vedad Jašarević, redatelj s kojim Neda Ukraden često i rado surađuje. Video spot sniman u prekrasnom ambijentu Ram tvrđave na Dunavu. Ova tvrđava mi je poslužila onako kao jedan lijepi okvir, dekor i ambijent koji mi djeluje vanvremenski, koji djeluje tako impozantno, koji odoljeva zubu vremena, kao što mislim da će ova pjesma Za pravu ljubav odoliti zubu vremena i da će se moći slušati i za 10-20 godina. Naime, pjesma je zaista rađena u jednom maniru tih takozvani evergreen pop pjesama, pop mediteranskih, u kome ja se, činim se, najbolje osjećam. Osim u dobroj pjesmi, Neda Ukraden najbolje se osjeća u svojoj kući, gdje trenutačno ljetujete u krugu svoje obitelji. Ipak, priznaje, u ovom novom suživotu s epidemijom koronavirusa fale joj druženja, posebno ona s publikom. Jako mi fale koncerti, kao svakom pjevaču i glazbeniku. Ljudi koji žive od toga su zaista u jednoj izuzetno nezavidnoj situaciji. Što je najgore, ne vidi se kraj, ne vidi se izlaz, ne vidi se neka jasna budućnost i plan, tako da jedino Boga molimo da se izmisli ili nekakav lijek ili nekakva vakcina spasonosna da nas vrati nekako te normalne kolosijeke života. Ja se iskreno nadam da ćemo se nekako izvući iz ovog svega, ako ništa drugo, zdrave glave i zdravog tijela, i da ćemo dočekati neka ljepša vremena da svi zajedno zapjevamo na nekom dobrom koncertu. Pjesmu Za pravu ljubav planirala je predstaviti na vodičkoj pozornici CMC festivala pred više tisuća ljudi, no umjesto druženja uživo, Nedinu novu pjesmu slušat ćemo na festivalskom CD-u i gledati na malim ekranima, među ostalim i u posebnom televizijskom izdanju CMC festivala u subotu 5. rujna s početkom u 20 sati na CMC televiziji. Sve vas skupo pozdravljam, želim vam naravno dobro zdravlje, da se čuvate, da mislite o svom zdravlju, o zdravlju svojih najbližih i da se čim prije vidimo na nekom lijepom druženju, koncertu, u nekoj emisiji, kad već nije bilo ovog krasnog festivala u Vodicama, koji smo svi, uvjerena sam, svi izvođači sa velikim nestrpljenjem čekali, jer Vodice su zaista prekrasan domaćin, uvijek divan grad i divna publika. Jedinstven zapravo ambijent i prostor, ali i povod da se svi okupimo i da onako uživamo u jednom neformalnom, ali zaista ugodnom druženju. Eto, nadi da ćemo se sljedeće godine zdravi vidjeti i okupiti tu. Ja vas srdačno pozdravljam. Najteže je kad se rastaje, ono kada ostavljamo sve, prijatelji kad se zagrle, vidimo se sreće.
Đorđe Novković, jedan od najuspješnijih hrvatskih skladatelja, današnjim danom proslavio bi 77. rođendan. Pisao je pjesme za Mišu Kovača, Nedu Ukraden, Zdravka Čolića, Duška Lokina, Đoa Maračića, Đanija Maršana, Tomislava Ivčića, Terezu Kesoviju, Ivicu Šerfezija, Grupu Proarte, Gabi Novak, Srebrna krila i mnoge druge, te samim time postao najtiražniji skladatelj. 60. godina svirao je s Indeksima, a 67. osniva Proarte. 1968. godine seli se u Zagreb i te iste godine u večeri šansone Zagrebačkog festivala predstavlja se pjesmu Stari Pjer, te postiže prvi, ali ogroman uspjeh. Ploče izvođača za koje je skladao prodane su više od 100 milijuna primjeraka, a 1993. godine njegova pjesma Don't Ever Cry u izvedbi riječke grupe Put bila je prva hrvatska predstavnica na Eurosongu. Među mnogobrojnim nagradama čiji je dobitnik ističe se Porin za životno djelo. Napisao je više od 2500 skladbi, te prodao oko 20 milijuna ploča. Od 1997. godine suvlasnik je i direktor programa u najvećoj hrvatskoj diskografskoj kući Croatia Records. Nažalost, preminuo je 6. svibnja 2017. godine u Zagrebu, no iza sebe ostavio neizbrisiv glazbeni trag. Prekrasan ambijent zelene oaze Savske 160, odnosno Vintage Industrial Bara, na radost svih posjetitelja, usprkos pandemiji, poštujući sve zdravstvene preporuke, nastavlja pružati odličnu atmosferu upotpunjenu bogatom ponudom glazbe i događanja. Od filmske glazbe preko roka i funka, svatko može pronaći nešto za sebe u idućim danima. Sve ljubitelje piva, dobre glazbe i još bolje zabave obradovat će pivski festival Viva la Piva, koji se u Vintage Industrial Bar vraća 5. rujna. Idući vikend bit će u znaku glazbe 90. godina, a o svim događanjima više informacija možete pronaći na društvenim mrežama organizatora. Jednom tijelo kaže stani, a srce ne mari za to. Samo ruke zadrhte jače i suza padne na tlo. Život je cesta jednog smjera, a sreća tvoj pogled plan. Teči će riječi svakoga trena, pjesma za tebe za sva vremena. Teči će riječi svakoga trena, pjesma za tebe za sva vremena. Ljubavi moja, pjevam za tebe, i ti si razlog sreće. Život je cesta jednog smjera, a sreća tvoj pogled plan. Teći će riječi svakoga trena, pjesma za tebe za sva vremena. Teći će riječi svakoga trena, pjesma za tebe za sva vremena. Ljubavi moja, pjevam za tebe, i ti si razlo sreće.
druga.